zbog jačanja postojećih bilateralnih odnosa i otvaranja prostora za buduću poslovnu suradnju, Hrvatska gospodarska komora u suradnji s Veleposlanstvom Slovačke Republike organizirala Hrvatsko-slovački inovacijski forum. Konstituirana županijska skupština Vukovarsko-srijemske županije većinom glasova za predsjednika izabran HDZ-ov Dražen Milinković. Formirano i predstavničko tijelo grada Vinkovaca, za predsjednika gradskog vijeća izabran dosadašnji vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić, potpredsjednik Marinko Lukenda. Kombajni u njivama trenutno se s polja skida ječam, ovom žitaricom zasijano sve više površina jer je isplativija od pšenice. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za Dnevnik Vinkovačke televizije. Na samom početku donosimo pregled najvažnijih današnjih vijesti. Klubovi HDZ-a, Mosta i Klub nezavisnih zastupnika i HSU-a raspravljali su u Saboru nakon zatražene stanke o sudbini djece koja se liječe u klinici za dječje bolesti u Klaićevoj ulici u Zagrebu. Bivša HNS-ova zastupnica Nada Turina Đurić pozvala je ministra zdravstva i premijera da se osiguraju sredstva i odmah riješi problem oko nabave lijeka za djecu koja boluju od zloćudnog tumora neuroblastoma. Turina Đurić pritom je upozorila da to nije prvi, a ni zadnji takav slučaj, jer kazala je, nemamo sustav koji bi reagirao u ovakvim situacijama. Mostov Marko Sladoljev kaže da treba biti objektivan i reći da je lijek skup, a da njegova primjena ne daje jamstva za uspješno liječenje. Njime se povećavaju šanse i daje nada oboljeloj djeci, navodi zastupnik i naglašava da se mala Hrvatska puno puta pokazala velikom pomažući pogođenima. HDZ-ova Željka Josić uvjerena je da će ne samo Ministarstvo zdravstva, HZZO i stručno povjerenstvo, nego svi mi zajedno omogućiti našoj djeci da se zbilja kvalitetno liječe, ali dodala je, dopustimo struci, onima koji se bave time, da odluče gdje možemo postići najbolji efekt. Predsjednik HDZ-a i vlade Andrej Plenković rekao je sinoć kako Hrvatska objavu presude stalnog arbitražnog suda u Den Hagu o teritorijalnom sporu sa Slovenijom dočekuje sukladno odluci Hrvatskog sabora iz srpnja 2015. godine, kada je odlučeno o njezinu izlasku iz procesa arbitraže, te da na bilo koji način neće biti vezana presudom arbitražnog suda. Ostajemo otvoreni za razgovore sa Slovenijom o svim otvorenim pitanjima, uključujući i pitanje granice. Izjavio je Plenković novinarima nakon svečane sjednice predsjedništva te obilježavanja 28. obljetnice osnivačke skupštine HDZ-a. Ministar obrane Damir Krstičević na sjednici Saborskog odbora za obranu predstavio je prijedlog strategije nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske, prijedlog zakona o sustavu domovinske sigurnosti, a na dnevnom redu su i prijedlozi odluka o sudjelovanju pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske u misijama izvan Hrvatske. Kada je riječ o obaveznom vojnom roku, Krstičević je rekao, ono što planiramo, klasičan vojni rok, ni tada ni danas nismo imali namjeru uvesti. Mislim da je on za današnje vrijeme 2017. godine nepotreban. Želimo sustav, to se ne zove vojni rok, nego temeljno vojno osposobljavanje, koje bi bilo do mjesec dana. A iza toga se nastavlja tko želi na dragovoljno vojno osposobljavanje 2 mjeseca i nakon toga se ide na specijalističko 3-mjesečno vojno osposobljavanje, pojasnio je Krstičević. Zbog jačanja postojećih bilateralnih odnosa i otvaranja prostora za buduću poslovnu suradnju, Hrvatska gospodarska komora u suradnji s Veleposlanstvom Slovačke Republike organizirala je Hrvatsko-slovački inovacijski forum. Sudjelovali su i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović i slovački predsjednik Andrej Kiska. Okupili su se tako značajni hrvatski i slovački gospodarstvenici, a forumom otvorene nove poslovne prilike. U Hrvatskoj gospodarskoj komori okupilo se 19 slovačkih i 45 hrvatskih tvrtki, raspravljalo se o inovacijama, digitalnom gospodarstvu, inteligentnim rješenjima, pametnim gradovima, poslovnim anđelima, e-trgovini, e-mobilnosti i e-financijama. Forum između ovih zemalja već je održan u prosincu 2015. godine u Slovačkoj. Raduje me
što danas radimo na otvaranju prostora za neke nove poslovne prilike i što na jednom mjestu mogu vidjeti značajne predstavnike hrvatskog i slovačkog gospodarstva. Stoga vas pozivam, usredotočimo se danas na kako je forum i predviđen, inovacije, digitalno gospodarstvo, inteligentna rješenja, jer su to osnovni pokretači budućeg razvoja. Slovačko tržište vrlo je važno Hrvatskoj, a sama zemlja bitan je gospodarski partner s kojim je potrebno postići još intenzivniju suradnju. Ukupna razmjena u 2016. godini iznosila je gotovo 500 milijuna eura, ali izvoz je značajno manji od uvoza. Hrvatska je deficit nadoknadila pružanjem usluga ponajprije u turizmu. Gotovo 400 tisuća slovačkih turista posjetilo je Republiku Hrvatsku, preko 3,5 milijuna noćenja, ostvarujući više oko 2,5 milijuna noćenja. Naš je Jadran ostao, dakle, omiljena destinacija slovačkih obitelji, ali i nautičara, te svakako želimo nastaviti tu tradiciju. No turizam nije jedino važno gospodarsko područje, tu je i autoindustrija, energetika, mogućnosti su brojne. Postoji potencijalno polje suradnje u transportu nafte i plina preko Republike Hrvatske te u skladištenju slovačkih rezervi nafte na hrvatskom području. Suradnja je moguća u zajedničkim projektima koje se odnose na obnovljive izvore energije, izgradnju i rekonstrukciju malih hidroelektrana, potom u području razvoja integriranih visokotehnoloških proizvoda i usluga s visokom dodanom vrijednošću. Prema riječima predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, velika razlika u snazi hrvatskog i slovačkog gospodarstva preslikala se i na gospodarske odnose, no dvije zemlje imaju vrlo dobre prijateljske odnose, ali i dobru perspektivu razvoja suradnje. Jasno je kako Hrvatska mora uložiti više napora po pitanju investicija i razvoja trgovinskih odnosa. No, to može učiniti tek po provedbi reformskih promjena koje će transformirati hrvatsko gospodarstvo u ono koje nudi složenije i naprednije proizvode i usluge i poticajnu ulagačku klimu. Zadatak dvaju zemalja je i zajedničko postizanje višeg stupnja razvoja na razini najrazvijenijih gospodarstava Europske unije. Moramo se prestati u velikoj mjeri oslanjati na pomoć drugih, već moramo samostalno preuzeti vodeću ulogu u postizanju svih kohezijskih politika Europske unije. Smanjiti rasjep u stupnju razvoja među državama članicama i biti oni koji će biti voditelji procesa koji će dovesti do njegova uklanjanja. U Velikoj vijećnici Vukovarsko-srijemske županije u Vukovaru održana je konstituirajuća sjednica Županijske skupštine. Tvoraju 43 vijećnika, od kojih je najveći broj, njih 21, iz redova koalicije predvođene HDZ-om. Za predsjednika skupštine izabran je Dražen Milinković, a za potpredsjednika Zdravko Kelić. S 31 glasom za novog predsjednika Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije izabran je HDZ-ov Dražen Milinković, a povjerenje 29 vijećnika za mjesto njegova zamjenika dobio je HSS-ov Zdravko Kelić. Novi predsjednik, koji je na ovom mjestu zamijenio Antuna Žagara iz HSP-a dr. Ante Starčević, uvjeren je u dobru suradnju i kvalitetan rad skupštine u narednom mandatu. Na boljitak županije, boljitak našeg kraja, s obzirom da nismo, ovdje prepoznam i dosta vijećnika koji su bili u prošlom mandatu, imali smo kvalitetnu suradnju, kvalitetan rad, pogotovo što bi naglasio, u prethodnom periodu bile su one poplave migrantske krize, tako da je stvarno tu trebala konsenzus, sinergija svih nas zajedno da bismo to prebrodili i riješili. Sad su pred nama problemi gospodarskog karaktera, što mislim da s ovom ekipom u skupštini možemo to rješavati na zajedničko zadovoljstvo. Skupština kojom će Milinković predsjedati sastavljena je od 43 vijećnika koji su na tu dužnost i prisegnuli. Da ću prava i uveze vijećnika u skupštini i upravo sljedećih županija obnašati savjest i odgovorno, da ću se zalagati za gospodarski socijalni razvitak županije Republike Hrvatske, te da ću se u obavljanju dužnosti vijećnika pridržavati Ustava, zakona i statuta županije. Najveći broj mandata ostvario je HDZ i koalicijski partneri HSS, HKS, Blok umirovljenici zajedno i HSU 21. Slijede Novajlije županijskoj skupštini, nezavisni, odnosno kandidacijska lista grupe birača na čelu s Tomislavom Panenićem. Oni su ostvarili 7 mjesta. Slijede koalicija SDP, HNS i HSLS sa 6 mjesta. Živi zid i SDSS po 3 mjesta, te HSP dr. Ante Starčević s 2 vijećnička mjesta. Jedno od 2 mjesta HSP-a dr. Ante Starčević dobio je upravo predsjednik skupštine u proteklom sazivu Antun Žagar. Po očekivanje naša sigurno da su jako velika, posebno kad spominjem projekt Slavonija, gdje se nadam
a vidim da je već i počela realizacija tog projekta. Što više, imamo našu ministricu tamo. Idejni začetnik i tvorac toga, naš je župan i on je još uvijek tu. Dakle, mislim da se trebamo skoncentrirati svi na projekat Slavonija, da će svima biti dobro. Brojčano najjači oporbenjaci, nezavisni Tomislava Panenića, djelovat će konstruktivno, kažu. Neovisna lista Tomislav Panenić, najjača je oporbena, ajmo reći tako, grupacija ovdje. I mislim da ćemo i u smislu samog djelovanja biti najaktivniji. Mi ćemo konkretne prijedloge dostaviti Županijskoj skupštini i mi ćemo biti konstruktivni, sve što je dobro, bez obzira od koga dolazilo, podržat ćemo. A kao što je Iljkić s nezavisnima po prvi puta ušao u saziv Županijske skupštine, novo lice je i Nenad Bučko ispred koalicije SDP, HNS, HSLS. Ja vjerujem da ćemo biti svi konstruktivni, znamo da nam je županija na začelju i vjerujem da će ovaj saziv učiniti da to ne bude više tako, da se donose odluke koje će biti na boljitak svih građana ove naše županije koja je takva kakva je, pogođena ratom, ali mislim da se više nakon toliko godina ne možemo pravdati ratom, mislim da moramo krenuti prema naprijed. U dobru suradnju vjeruje vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Mi jedno čekamo župani, zamjenici i suradnici da krenemo realizaciju našeg programa i projekta. Vjerujem da ćemo to, bez obzira na sastav skupštine, svi zajedno, bez obzira na političku predvidjenost, definirati realizaciju našeg programa. Što se pak odnosi na spas poljoprivrede, razvoj drvnog sektora, gospodarstva i kontinentalnog turizma, podsjetio je Galić na smjernice plana. Nakon konstituiranja vijećnici su se odmah bacili na posao, pa su ujedno donesene i prve odluke, doduše tehničke prirode, u novom sazivu. Riječ je o odluci o lokalnim porezima te izmjena i dopuna odluke o osnivanju javne ustanove Razvojne agencije Vukovarsko-srijemske županije. Konstituirajuću sjednicu održali su i vinkovački vijećnici na čelu s novoizabranim predsjednikom Vinkovačkog gradskog vijeća Mladenom Karlićem. Za potpredsjednika je izabran Marinko Lukenda iz Hrvatske stranke umirovljenika. Podsjetimo, HDZ zajedno s partnerima Buzom i HSU-om u gradskom vijeću ostvario većinu od 13 vijećničkih mjesta. Već nakon prisege krenulo je burno s obzirom na to da se vijećnici nisu mogli usuglasiti za izbor drugog potpredsjednika. Prijedlog oporbenih vijećnika da to bude Mostov vijećnik koji je sudjelovao u gradonačelničkoj utrci nije prošao, a to je rezultiralo napuštanjem sjednice gotovo svih oporbenih vijećnika. U nazočnosti 23 od 25 izabranih vijećnika konstituirano je Vinkovačko gradsko vijeće. Pojedinačnom prisegom svi su obećali da će raditi na dobrobiti Vinkovaca. Novi saziv izgleda ovako. HDZ zajedno s partnerima, Blokom umirovljenika zajedno i HSU-om ima većinu od 13 vijećničkih mjesta. 5 vijećnika ima Most, 4 SDP, koalicija HNS, HSS ima 2 vijećnika, dok jednog vijećnika ima HSP dr. Ante Starčević. Članovi nekad najjače oporbene stranke SDP-a broj mandata u vijeću nisu zadovoljni, ali najavljuju aktivan rad i dobru suradnju s ostatkom oporbe. Sad mislite da imam razloga biti zadovoljna, pa baš nisam. Bilo bi lijepo da nas je više. Nadam se dobroj suradnji. A u svakom slučaju mi kao oporba ćemo dobro surađivati. Mandat više od SDP-a ima Most, što ih u narednom četverogodišnjem razdoblju, kao i u Županijskoj skupštini, čini najjačim oporbenjacima. 5 mandata, to je dobro, mislim, za prvi puta. Zadovoljni smo. Zalagat ćemo se za sve, ono, znači, vladajuća većina će naravno diktirati tempo i oni će predlagati. Ono što bude dobro, podržat ćemo. Ono što budemo smatrali da treba doraditi, predlagat ćemo. Ono što bude loše, tome ćemo se usprotiviti. Za ono što su obećali u kampanji, zalagat će se i dalje, kaže Posarić. Nastojat ćemo to i iz oporbe postići koliko bude moguće. Vijećnicima u novom sazivu čestitao je gradonačelnik Ivan Bosančić, poručivši da očekuje od svih da aktivno rade na poboljšanju uvjeta života u gradu. To je jedna velika čast biti među 25 ljudi koji će predstavljati sve građane grada Vinkovaca. Nadam se jednoj dobroj suradnji u budućnosti, suradnji koja će biti na korist svim građanima, suradnji koja će rezultirati sa puno projekata, sa projekata koji će učiniti život puno boljim i kvalitetnijim u samom gradu. Nakon usvajanja dopune dnevnog reda sjednice krenulo se u izbor članova odbora za izbor imenovanje, što je izazvalo i prve rasprave. Oporbeni vijećnici zahtijevali su umjesto jednog 2 svoja člana, što pozicija nije prihvatila. Rezultiralo je to raspravom, stankama i odstupanjem Damira Jakšića s mjesta drugog kandidata. Želim s vama uopće sređivati na ovakav način, pocijenim naš. Hvala.
Uslijedilo je ponovljeno glasanje, a na koncu je izglasana Mostova Ivana Popović za petu članicu odbora. Uslijedio je izbor za predsjednika i potpredsjednika gradskog vijeća, a s 14 glasova za mjesto predsjednika prihvaćen je bivši gradonačelnik Mladen Karlić. Svako kroz svoju stranku, kroz svoj posao, kroz svoju ustanovu, instituciju u kojoj radi, može dati doprinos da se u Vinkovcima bolje živi. Na nama je cilj da kroz gradsko vijeće to prenesemo na gradsku upravu, na gradonačelnika i njegove suradnike, da bi što prije te probleme riješili, da bi život u gradu bio bolji. Potporu svih prisutnih vijećnika za potpredsjednika vijeća dobio je HSO Marinko Lukenda, a da će u novom sazivu Vinkovačkog vijeća biti itekako burno i zanimljivo, pokazala je borba za drugog potpredsjednika vijeća. Na to mjesto oporba je predložila Mostovog Darka Posarića, a unatoč svim očekivanjima i kako tvrde neki vijećnici u običajnoj praksi da se prijedlog oporbe za mjesto potpredsjednika u pravilu prihvaća, svi članovi vladajuće većine taj su prijedlog odbili. Predsjednik vijeća Mladen Karlić tvrdio je da će taj prijedlog biti prihvaćen kad dvoje oporbenih vijećnika koji danas nisu nazočili, budu nazočni. No oporbeni vijećnici to su prozvali licemjernim, s obzirom da je opozicija njihov prijedlog jednoglasno odbila. Nakon poduže rasprave, oporbeni vijećnici, osim Hrvoja Nića iz HSP-a dr. Ante Starčević, napustili su konstituirajuću sjednicu. Bit će ovo buran mandat, nadamo se s rezultatima. Iz poljoprivrede započela je žetva ječma. Ovoga vikenda očekuje se da će se skidati punom parom. Prvi otkosi pokazali su i više nego zadovoljavajuće rezultate. Iz godine u godinu povećavaju se površine pod pivarskim ječmom na području Vukovarsko-srijemske županije. U Ilači su gotovo svi poljoprivrednici prestali sijati pšenicu. Od ječma, kažu, imaju barem nekakvu zaradu. Slika je ovo Slavonije. Kombajni su u njivama. Skida se ječam. Na prostoru naše županije zasijano je negdje oko 9-9,5 tisuća hektara ječma pivarskog i stočnog. Znači zajedno, nemam baš točne pokazatelje koliko je kojeg. Međutim, tendencija jeste povećanja pivarskog ječma, samo i tu ima limit. Već nekoliko godina proizvođači pokušavaju što više povećati površine pod pivarskim ječmom, ali i mi smo ograničeni i sa našom doradom sjemena, sjemenarenjem, a i sa samim otkupom. Ovdje na tovarničkom području doznajemo kako su gotovo svi zamijenili ječam pšenicom. Tek rijetki su je zasijali. Pa zato što je pšenici pala cijena jako i ljudi neće da siju. Šta će sijat, samo ne može pokriti ni svoje troškove. Ovdje makar imamo zarade. Zato što mi je trenutno najprofitabilnija kultura. Zato smo se odlučili na to. Trenutno je tako. Pa, dosta su mala ulaganja i što je rekao i kolega, i prvi novci budu oma nedugo, neka kontacija se isplati čim bude obračun i da može dalje živit, raditi. Pa najbolje se isplati. Evo ovdje je nekih 5 do 6 hektara pod pšenicom. Inače ova parcela je u vlasništvu Đure Basarića, je Ilačanina. Kažu da je ovo jedno od najvećih površina. Pšenica je jako malo zasijano, čak nikad manje u povijesti Hrvatske, odnosno bivše Jugoslavije. Đuro kaže da je ne bi nikako sijao da se mogao dogovoriti oko ječma. On ga je skinuo. Rezultatima je zadovoljan. Što se tiče ječma, za sada je pokazalo se da su odlični. Konkretno, evo, ja sam ovršio prošli tjedan i vlaga i sve to. Đuro je malo požurio u odnosu na druge. Skida se ozimi ječam. U jari će se krenuti kasnije. Otprilike su nekakvi prinosi oko 7 tona po hektaru uz iznimno dobru kvalitetu zrna preko 95% prve klase pivarskog ječma. A što se pak tiče vlage, prvi otkosi su pokazali da se kreće od 12 do 13, a proteini od 9 do 10%. Zapravo sad tek očekujemo oko vikenda neku glavnu špicu žetve i negdje otprilike do 15.7. bi to sve trebalo biti ovršeno. Posle je mnogo, pa se koristi lijepo vrijeme da se sve na vrijeme i završi. Prvo ječam, a onda uljana repica, pa pšenica. Ovi Ilačani kažu kako jedni drugima pomažu, te kako ih se ovako zajedno na njivi može često vidjeti. Unatoč kruhu sa 7 kora i našale se. Pojavu rode na njivi prokomentirali su kao dobroga glasnika. Pa dobar vjesnik, ali na kraju ćemo vidjeti šta će biti. Šta da vam kažem? Ako ništa drugo, prvi rezultati su obećavajući. Za nadati se da će seljaku, bar kada je ječam u pitanju, ostati novca u džepu.
Brojni centar za socijalno podučavanje nastavlja s provođenjem projekta Operativka financiranog iz sredstava Europske unije. Projekt će trajati 8 mjeseci s ciljem podizanja kvalitete života mladih ljudi na području grada Vukovara. I na trećem BlaBla utorku koji je održan u sklopu projekta Operativka, koji provodi Proni centar za socijalno podučavanje, sudjelovale su mlade osobe i donositelji odluka koji su direktno povezani s tematskim područjima zapošljavanja i poduzetništva i aktivnog sudjelovanja mladih u društvu. Teme su i ovoga puta bile zanimljive i važne. Danas se priča o tri područja, to su socijalna zaštita i uključivanje, zdravlje i zdravstvena zaštita i mladi u evropskom i globalnom okruženju, odnosno mobilnost mladih. Provođenje projekta koji će trajati 8 mjeseci započelo je u svibnju. Prva aktivnost ovoga projekta bila istraživanje sa 300 mladih o upoznavanju programa za mlade grada Vukovara i dakle na temelju toga istraživanja kreirali smo tri fokus grupe, odnosno BlaBla utorka. To su tematske javne rasprave na kojima mladi i donositelji odluka raspravljaju o određenom području programa za mlade, kreiraju aktivnosti kako bi na kraju mogli kreirati operativni plan za mlade grada Vukovara. Postavljeni cilj je ambiciozan. Zacrtani krajnji cilj je izrada operativnog plana programa za mlade grada Vukovara, ali i opet drugi cilj je podići kvalitetu života mladih u Vukovaru time što će se aktivno uključiti u kreiranje politika za mlade. Zainteresiranost za projekt nije izostala, što ne čudi s obzirom na sve veće iseljavanje mladih u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Pa mislim da je potreba velika i da bi trebalo biti još projekata koji mlade aktivno uključuju upravo u to kreiranje politika za mlade grada Vukovara. Njima to sve zvuči nepoznato, strano, daleko, ali kada se jednom uključe u jedan BlaBla utorak, što zvuči zanimljivo, oni zapravo nešto novo i nauče i vide na koji način oni mogu sudjelovati, kako mogu doprinijeti nekakvom dokumentu. U Proni centru ističu zadovoljstvo odazivom. Mi smo zadovoljni odazivom obzirom da su državne mature i da su sezonci otišli raditi. Uvijek ima oni koji su stvarno aktivno uključeni, ali i oni koji po prvi puta dođu pa budu zadovoljni i pojave se opet. Donositelji odluka uvijek aktivno sudjeluju, tako da smo zadovoljni njihovim odazivom. Rezultati projekta bit će poznati krajem godine, kojeg ćemo dočekati, s nadom da će pomoću projekta što manji broj mladih ljudi ići raditi izvan Hrvatske, te da će ostati u svom mjestu i aktivno sudjelovati u donošenju odluka. I Dnevnik je gotov. Poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. Hvala vam za pozornost i doviđenje.